Hajde da se slikamo. Dobar dan. Ajde, da počneš. Uvijek može dva puta tako. Aha, če će morat uzmio plat. Hvala, Rasko, a ti nije djevo. To je veliki uspjeh smo Treba krat koji Počeli ste predavanje. Iz Chapman Taylora, glavnom nadzornom inženjeru i voditelju projekta Gordanu, glavnom izvođaču radova. It was founded in 1967 in France. And the concept initially it was very much. Thank you, Mr. Timmermans. Poštovani naši dragi domaćini, uspješna obitelj Krištić, poštovani potpredsjedniče vlade, gospodine Vlajčić, poštovani saborski zastupniče, poštovani dužnosnici koji su ovdje prisutni u ime različitih institucija i svi vi naravno, dragi gosti ovdje večeras, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića i naravno u svoje osobno ime. Evo, večeras smo ovdje na otvaranju ovoga hotela za koje vjerujem da će značajno upotpuniti našu turističku sliku ne samo grada Zagreba, nego naravno cijele Hrvatske, a evo posebno me raduje što je ovo prvi hotel, prvi novotel koji dolazi u Republiku Hrvatsku, nije prvi hotel Accor grupacije u Hrvatskoj, ali je prvi novotel i sa time sigurno šaljemo jedan snažan signal u svijetu da je Hrvatska poželjna destinacija u kojoj se razvijaju mnogi kvalitetni turistički projekti, investiraju ozbiljne
hotelski kapaciteti i sa ulaskom takvih snažnih igrača i takvih snažnih lanaca naravno doprinosimo i otpornosti i razvoju Hrvatske kao cjelogodišnje turističke destinacije. Ovaj hotel sada postaje sastavni dio mreže od nekih 5600 hotela kojim upravlja grupacija Accor u čak nekih više od 110 zemalja. I ono što je sigurno što će donijeti momentalno jednu veliku novu vrijednost je to što sa svojim standardnim poslovanja koji posluju diljem svijeta, a isto tako sa svojom prodajnom mrežom će značajno doprinijeti jako dobrom kvalitetnom poslovnom uspjehu ovog hotela, tako da evo investitorima i vlasnicima obitelji Krišić poručujem da mislim da su napravili mudru i pametnu odluku što su išli na jedan ovakav model, jer će to sigurno njima olakšati poslovanje, ali naravno i rad ovog hotela i cijelog ovog tima ljudi koji ovdje radi. Mi smo inače kao Ministarstvo turizma i sporta, prepoznavajući važnost ovakvih projekata, sufinancirali ovaj projekt i mi smo konkretno ga sufinancirali u iznosu od 6,6 milijuna eura, a cijela investicija je negdje na razini nešto iznad 25 milijuna eura i ovo je jedan od 52 projekta u Hrvatskoj koji mi trenutno sada sufinanciramo upravo sa ciljem razvoja održive smještajne strukture i kapaciteta u Hrvatskoj. Ovaj hotel ima snažni oslonac na kongresni turizam i kongresne kapacitete, naravno blizina zračne luke Zagreb i činjenica da se nalazi u našem glavnom gradu koji je inače već sada definitivno cjelogodišnja turistička destinacija. Tu se ispunjavaju svi preduvjeti da napravimo jedan dodatni i veliki iskorak. Mi ćemo vam u Ministarstvu turizma i sporta i dalje i uvijek biti na raspolaganju kao vlada podržavati ovakve projekte. Svima vam večeras ovdje želim da se dobro zabavite i molim vas evo još jedan veliki aplauz za naše domaćine, investitore i čestitka na ovom velikom i snažnom projektu koji ću imati čast evo kroz par minuta zajedno sa njima projektu. Hvala vam lijepo. Hvala gospodine Blajan, ne zapamtimo. Ladies and gentlemen, look this is very much a open news now over. Sve vas skupa pozdravljam i zahvaljujem što ste se odabrali ovom pozivu. Ovdje ima jako puno ljudi koji su više od 30 godina sa mnom na neki način dijeli moju sudbinu, koji su slušali moje ideje i moju priču i prošli smo tih 30 godina jako teški koji su iza nas. Ja im se zahvaljujem kao prijatelj i moram priznati da su me tješili u najtežim trenucima. 2002. godine kad sam kupio ovu zemlju, svom namjerom da gradim benzinsku pumpu izgradio sam. 1997. godine sam ozbiljno razmišljao o nekom hotelčiću ili nekom restoranu. Odlučio sam se za veleprodaje. Danas zastupamo svjetske trendove kao što su Nigrin, Profex, Unitek, VD40, Vidisni, Gorinci, Underbaum i tako dalje. I 2010. počeo sam razmišljati ozbiljno o hotelu. Jedan moj poslovni partner, Jan iz Holandije, nas je uvijek smjestio u hotel Novotel. Meni se taj koncept jako svidio i dao sam nalog Mateju da stupi u kontakt sa Novotelom. Matej stupio, odradili par sastanaka, Novotel prihvatio naš prijedlog, mi njihov ugovor. Pronašao sam projektanta Franka, koga pozdravljam, našli smo se u Milanu i dogovorili posao bez ugovora. Franku je ovo zadnji projekat otišao u mirovinu i još jednom ga pozdravljam, zahvaljujem što je napravio ovako funkcionalan objekt. Danas grad Zagreb, Hrvatska država imaju hotel, Mate i Kristijan imaju hotel, ali imaju i probleme. Imaju mukotrpan posao koji ih čeka
posao nije lako rad, to su velike obaveze. Zato ih ja često upozoravam, bez truda nema uspjeha. Zato im ja želim puno sreće i uspjeha u radu, a vama, dragi gosti, još jednom hvala što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Krišić. Vrati me miris sjećanja i što sam sve propustila. Evo me pred vratima